idea. Putain, pas en chemise. Yeah.
then предното го няма, тогава много е мъжил предното. Ти виж ли? Виж тук сме. Да, може би ти да. Ще дадем пак таблетката. Thank you.
je malko... Češ li tukaj malko... Naste...
Znači, može utkrat od točke, ne se vas. Ajde, sjanka. Aderenzule? Ah, da, se sliši na skovata. E, to je tri. To je točno na skovata dalje. To se sad ne izgleda. Na vrh ste ve? A, direnc, dobre. Ej, tu je, tu ga. Ja si što je vrhčko, ne znam da što.